Lagano nizanje krugova, prepričavanje dogodovština s trotjednog odmora, malo istezanja, napucavanje lopte i završio je prvi trening u novoj godini. Onaj novinarima puno zanimljiviji dio nastavio se u presu i to više na opušteno. Igrači su dosta u... Dobro, ipak je to drugi puta ili treći. Pa dogodi se bolje, meni se isto to dogodilo. To euro je kazano. Tako, ba tako da, dođite poslije treninga tamo na šank pa fino počastite rundu. Nova, odlučujuća runda dolazi vrlo brzo. Kreće brušenje forme za 18 teških izazova vrijednih naslova državnog prvaka. Normalno da su naša očekivanja u tom treningu, u tom pripremama, da ostanemo tamo gdje smo. Ja mislim da smo tu zasluženo, ali kako sam rekao, puno znoja, truda, odricanja će biti, treba uložiti u sve to skupa. Veseli me kao trenera, evo to sada još možda nešto osobno. Nasmijeh, onako osmijeh na licima igrača kad sam došao u slačionicu. Dobro su oni, odmorili su se i sad možemo početi raditi. Pripreme su počele bez reprezentativaca Prskala, Mišića i Andrijaševića, dok će se Adžaji priključiti naknadno. Prvoj momčadi pridruženo je nekoliko juniora. Danas su počele pripreme, sigurno da ih moramo maksimalno iskoristiti, veselimo se tome. I naravno da nam je svima cilj i želja i da bi voljeli da nastavimo tamo gdje smo stali. Prvi puta nakon 3,5 godine pripreme će proteći bez Mateja Mitrovića, koji karijeru nastavlja u Bešiktašu. To je jedan normalan i jedini ispravni put afirmacije kluba, igrača, da je zadovoljan igrač, da je zadovoljan klub i da se opet Rijeka pokazala u jednom svjetlu koji sve više se prepoznaje i u Europi. Mateju, prije svega želim zdravlja i sreće. Išao je dosta nemirni Istanbul, ali on kako je miran, ja mislim da će on odmah njih zalediti i da će oni odmah znati u čemu je problem. Ja mislim da je zaslužio. Prema riječima zamjenika sportskog direktora Mance, Mitrović bi trebao biti zadnji izlazni transfer ovoga prilaznog roka. Što se tiče dovođenja igrača, kao što smo i razgovarali ovih dana, prioritet nam je jedan obrambeni igrač i jedan napadač. Vjerujem da ćemo kroz 7 do 10 dana to i riješiti. Mi ćemo tražiti najbolje rješenje, moramo dovesti dobrog igrača koji će svakako biti prava konkurencija Elezu i Šofrancu. Imamo visoke kriterije i moramo naći nekoga ko prije svega, ali baš prije svega karakterom zaslužuje da nosi dres Rijeke. Naravno kvalitetu ćemo procijeniti nas trojica koji smo za to zaduženi, a on će igrama poslije reći da li smo bili u pravu ili nismo. Normalno meni je želja najprije se vratiti reprezentativci, kako sam rekao, pa da odmah od početka krenu. Kako će biti, će biti. Imamo mi još unutarnjih rezervi, ja sam vam već rekao da vidim potencijal u toj ekipi, da mislim da sa pravim treningom, sa ciljanim treningom mogu oni još 20-30% biti bolji. I to je meni cilj prije svega, a ne maštam o nekim imenima, o nekoj, jer znam da su ovi toliko dobri da će svakom biti teško kad dođe da se nametne. S prvim danima 2017. krenuo je prijelazni rok, koji ovisno o državama traje do sredine veljače. Samim time, riječki izlog bit će zanimljiv brojnim europskim klubovima. Morala bi se desiti stvarno neka ekstra, čak i neracionalna ponuda da neko ode. Nakon priprema na Kvarneru, nogometaši Rijeke 27. siječnja kreću na 10-dnevne pripreme u Portugalu.